Čili, njihov pikantan, pomalo slatkast okus nadopunjuje razna jela. Sušeni, ukiseljeni, punjeni, svježi. Bezbroj načina kako ih koristiti, ali je samo jedan način kako ih uzgojiti. U ovoj vrtlarskoj radionici by Pevex doznaćete koji su to koraci uspješnog uzgoja čilija. Prvi korak je odabir sorte koju ćete uzgajati. Bez obzira koju sortu odaberete, nećete pogriješiti. Savjetujem da isprobate više sorti jer jedino ćete tako pronaći onu koja vam najbolje odgovara. Nakon odabira sjemena sljedeći korak je sjetva. Sjetvene posude potrebno je napuniti organskim substratom i krenuti u sjetvu. Čilije valja posijati što ranije u sezoni jer će tada biljke imati više vremena za proizvodnju plodova do kraja svoje vegetacije. Treba napomenuti što je sorta ljuča, to će sjemenu trebati duže vrijeme za klijanje, ali i biljci za stvaranje plodova. Na ovom podlošku to se najbolje vidi. Ovdje su u isto vrijeme posijane tri različite sorte. Iako su uzgajane u istim uvjetima, rastom kaskaju jedna za drugom, upravo zbog svoje ljutine. U jednom od naših prethodnih videa vrtlarske radionice by Pevex objasnili smo vam detalje sjetve, a sad ću vam otkriti jedan trik kako da vam sjeme brže proklija. Sjeme čilija ima tvrdu ljusku i da bi olakšali klijanje potrebno ga je namočiti na 48 sati u destiliranu vodu. Pripazite na dubinu sjetve jer se može dogoditi da sjeme koje je prekriveno sa previše supstrata čak i ne proklija. Čiliji su biljke koje vole toplinu, zato posijane posude držite na temperaturi oko 23 stupnja. Poželjno je u tu svrhu nabaviti ovakav kućni termometar. Uz umjerenu vlagu sjeme će proklijati za oko 10 dana, a tada je biljkama potrebno osigurati dovoljno svjetlosti. Kada mlade biljčice dobe prve prave listove, dolazi vrijeme za presađivanje u ovakve kontejnere za uzgoj. Oni će im osigurati dovoljno prostora za rast, ali i razvoj korijena. Vlaga, svjetlost i redovita prihrana koraci su narednih 30 do 50 dana, odnosno do svibnja, a onda slijedi onaj najbolji dio, presađivanje na otvoreno. A kako nakon presađivanja na otvoreno uzgajati čilije sve do berbe, pokazat ću vam u narednim vrtlarskim radionicama.